bi kandidata koji se otvorno raspitivao o svemu onome što je grad Bjelovar pozitivno učinio ove zadnje tri godine. Mislim da smo mnoge neke pozitivne trendove postavili i da je grad Bjelovar sa svim tim nekim svojim dobrim stvarima koje smo napravili postao uzor da se te stvari šire i u druge gradove u Republici Hrvatskoj. Sve vas lijepo pozdravljam. Zahvaljujem gospodinu Hrebaku na podršci i na lijepim riječima. Kao što je on u uvodu rekao, grad Bjelovar je transparentnost podigao na jednu visoku razinu, a s obzirom na to da je gospodin Hrebak bio predvodnik te priče o transparentnosti, želim dobru praksu koja je napravljena u gradu Bjelovaru donijeti i u naš grad i dodatno je pojačati. Osim toga što će naši sugrađani imati uvid u svaku potrošenu kunu, planiram gdje god su radovi u gradu Zagrebu, da na mjestu tih radova postoji natpis gdje piše tko radi nešto, po kojoj cijeni, koji je rok i da naši sugrađani na licu mjesta mogu vidjeti je li nešto ok ili nešto nije ok. Također, planiram uvesti imovinske kartice svih gradskih pročelnika i direktora u gradskim poduzećima. Po uzoru na grad Prag, koji je 2019. uveo međunarodni antikorupcijski standard ISO 37001, to želim napraviti u gradu Zagrebu kako bi kreirao antikorupcijsku klimu. Ono što je isto tako važno je, planiram uvesti oporbu u nadzor javnih natječaja velike vrijednosti, kako se više nikad u našem gradu ne bi događali projekti poput Sljemenske žičare, gdje je vrijednost otišla sa 300 milijuna, planiranih 300 milijuna kuna na 750 milijuna kuna.